ciljem promocije nautičkog turizma, pomorske privrede i luke, na gatu Karoline Riječke i dijelu rive Boduli od 25. do 27. rujna održan je 3. Rijeka Nautic Show. Započeo je na najljepši mogući način uplovljavanjem atraktivnog gusarskog broda Corsaro u Riječku luku, a zatim i pokaznom vježbom Županijskog operativnog centra kod iznenadnih intervencija u sprječavanju i ograničavanju onečišćenja mora i morskog okoliša. Najavljen je tako i bogat popratni program Rijeka Nautic Showa. Ovdje je bilo cilj prije svega da se pokaže da je sustav spreman, sustav komunikacija, uzbunjivanja, da i članovi ŽOC-a vježbaju, da gledaju i da normalno plovne jedinice koje su u sustavu sprječavanja onečišćenja ili saniranja onečišćenja budu spremne i da djeluju. To je bio cilj. Sajam su organizirali Zajednica tehničke kulture grada Rijeke s Lučkom upravom Rijeka pod pokroviteljstvom grada Rijeke, Primorsko-goranske županije, Hrvatske gospodarske komore i turističke zajednice grada Rijeke. Organizatori su pogledavali u nebo, a posjetitelji u more i prekrasne brodice koje su plijenile njihovu pažnju. Predstavljeno je 70-ak proizvođača plovila i opreme za brodove. Srećom, kiša nije omela održavanje organiziranog programa. Ono što smo i željeli, vjerujem da nam se to i ostvaruje. Dakle, sve više izlagača. Naime, trebam napomenuti da je ovaj sajam prvenstveno usmjeren ka domaćoj malom brodogradnji i u tom smislu nam je zadovoljstvo imati svake godine sve više izlagača. I ono što treba stvarno istaknuti, imamo i svake godine jednu premijeru. Tako i ove godine Lady 660, koja nam je i prošle godine bila sa premijerom i ove godine nam je prisutna na sajmu sa premijerom. Ali pored samih proizvođača plovila, vrlo bogat izbor pribora, odnosno opreme namijenjene brodicama i ono što želimo potaknuti je i turizam, nautički turizam. Dakle, ACI kao glavni sponzor nam je i ove godine prisutan sa svojom ponudom, ali i podvodni turizam, dakle brojni podvodni klubovi, dakle ronilački klubovi su predstavljeni na ovom sajmu. Evo, što znači za Rijeku imati ovakav sajam upravo na moru? Pa, jako puno Riječana je vezano uz more, ali još uvijek je dobro da zbližavamo od malih nogu pa do starijih uzrasta ljude uz more i na more. Posjetitelji su imali prilike otići na besplatne vožnje brodovima Vila Velebita i Corsaro i tako s morske strane uživati u pogledu na rijeku, a pod šatorom su organizirane razne izložbe i prodaja pribora za ribolov. Siguran sam da Riječki sajam ima svoju budućnost, Riječki nautički sajam ima svoju budućnost, prije svega kao sajam koji će biti orijentiran domaćoj proizvodnji malih brodova, bilo za rekreaciju, bilo za komercijalnu djelatnost. Primorsko-goranska županija se tradicionalno uključuje u organizaciju ove manifestacije svojim pokroviteljstvom, imajući baš u vidu to da ovaj kraj živi uz more i za more, a pogotovo što su ovakve manifestacije vrlo bitne za razvoj pomorskog gospodarstva. S obzirom da ove godine bilježimo rast izlagača na ovome sajmu, jasno je da i taj vid gospodarstva da se razvija i da je sve više onih koji u stvari žele se baviti gospodarstvom u pomorskom smislu. Znači, žele raditi sve ono što treba za brod, žele raditi brodove, žele raditi motore i svu onu opremu koja je potrebna za ljude koji žive uz more. Rijeka Nautic Show mjesto je na kojem se mogu vidjeti noviteti. Ove godine to su bili brodovi Kalafatus 650, Nerezine 630 i novi model malog obiteljskog krstaša Lady 660. Ovo je naše plovilo, 5. generacija naših plovila iz obrta Lady 660, evo, koja je po prvi puta predstavljena javnosti. Nekako nas potrefi, evo da nam je 3. premijera na Riječkom sajmu nautike, da ovdje pokažemo našim ljudima naših ruku djela.
U svom 10-godišnjem poslovanju izradili su 250 plovila, što je 20-ak godišnje. Cijene se kreću od 20 do 100.000 kuna, ovisno o veličini i opremljenosti broda. Tražilo se nešto komotnije, a recimo cjenovno dostupnije. Onda smo se odlučili ako izgraditi jedan brod za jednu 4-članu obitelj, za višednevne boravke na njemu. Znači da je ono što jednostavnije za primjedbu sa puno novih inovativnih rješenja i jednom prepoznatljivošću našeg brodogradilišta. Moramo priznati, ovaj model zaokupio je i našu pažnju, a vjerujemo da će ponosni biti i njegovi vlasnici koji za nj trebaju izdvojiti 55.000 kuna. Prošle godine ovdje je prodano 10 brodica. To je za ovakav format sajma jako puno. Ako znamo da ih je bilo izloženo manje nego ove godine, znači ove godine ih je 50, ali tu dolazimo u vrlo visok postotak prodaje, pa su i sami izlagači vrlo zadovoljni. Mi radimo na kraju svake nautike anonimnu anketu, znači zadovoljni su i sa tim kontaktima međusobnim i suradnjom i najavljenim nekim novim projektima, a kažem i sa samom prodajom, znači interes publike je izuzetan. U smislu promocije onoga što činimo na ovom području putničke luke, a to je prije svega jahte i kruzeri koje nastojimo privući, ovakve manifestacije idu prilog tome i kažem, zato smo mi tu da ih uvijek podržimo i učinimo sa svoje strane što možemo. Jeste li zadovoljni kako sve zajedno izgleda? Zadovoljni jesmo, čini se da svake godine smo jedan korak naprijed i sve to skupa izgleda lijepo jer time doprinosi se tome da ovaj grad ima taj svoj pomorski štih. Tako da, evo, zadovoljni smo. Uvijek moramo biti zadovoljni, ali uvijek može više i bolje. Ono što karakterizira našu regiju jeste more, nautika, pomorstvo i brodogradnja. Imamo ogromnu veliku tradiciju, preko 300 godina, ali ono što raduje u zadnje vrijeme izuzetno je razvijena srednja i mala brodogradnja koji na tržištu sve više i više imaju poslova i zapravo za jednom vrstom brodogradnje i nastaje tržište i potražnje, posebno kad se radi o obalnoj straži, o brodovima koje mi zovemo radnih, dakle što je offshore i velika brodogradnja, to znamo u svijetu, ali trend je i veliki porast baš male i srednje brodogradnje. Posjetitelji su uistinu imali što vidjeti, ali i kupiti. Posjetiteljice sajma zadržavale su se na štandu glavnog sponzora tvrtke ACI, a kako i ne bi kad su na njemu mogle naći sve što im je potrebno od modnih dodataka za krstarenje. ACI je već druge godine u ulozi sponzora i s veseljem možemo reći da je u ulozi suorganizatora događanja. Ove godine, kao i protekle godine, imamo opet šator za ronjenje sa instruktorima, profesionalcima i svatko ko želi probati roniti prvi put ili već je netko ronio prije, međutim tu su odjela svih veličina, dakle svi posjetitelji mogu vršiti urone i u bazenu je podvodna izložba našega podmorja. Dakle, oni će uz pomoć instruktora zaroniti i pogledati cijelu izložbu. Svoj nastup u bazenu održale su i sinkro plivačice plivačkog kluba Primorje Aqua Maris. Na štandu se nude sve informacije o ACI-u naravno, međutim nudimo i prodaju naših artikala koje prodajemo inače po ACI marinama, tako da se može kupiti i ručnike i ruksake i košulje, cipele nautičke, hlače, bademantile, tako svi neki aksesuar nautički koji treba nautičarima inače na krstarenju. Posljednjeg dana manifestacije uručena su priznanja. Skulptura zlatnog brodskog kompasa dodijeljena je pulskom obrtu Lady za novi brod Lady 660. Srebrna skulptura brodskog kompasa dodijeljena je Pixma centru za brodicu Sea Life 535, a brončana tvrtki Marine Hydro Engineering za gumenjak Dumi 450. Diploma i akvarel tradicionalne hrvatske brodice Bracera Sveti Nikola Dubrovnik, autora Velimira Solomona, uručena je tvrtki Adriatic Club International za izniman doprinos u organizaciji sajma. Malu skulpturu brodskog kompasa organizator je uručio i tvrtki Tema iz Pule za iskazani tehnološki iskorak u konstrukciji potopivog elektromotora. Za kraj poziv, ako niste bili ove, ne propustite iduće godine 4. Rijeka Nautic Show.